Gariga Barata. Smrt treba dočekati sa smiješkom. Smrt treba dočekati sa smiješkom, to zaboravi smo rođenjem. Uvijek napinja smo nit veselja od jedne do druge strane, lomnu, lažnu. Radost je danas moći pisati još uvijek, ogrnuti se riječima, onim što ti je najdraže, obrubiti samoću, sjene navesti na smijeh, da se ne ostane nag. I da se možeš predstaviti magarac kakav jesi, na koncu igre dvojbi i izvjesnosti. Izgubio ili dobio, jer igra je igra. Da ostanete možda, ako možete. Vincent Ljorka, Heraklitov put. Tko sam ja? Možda dah posljednji, zime, što skriva se u zakutku vrhova. Ili prva klica što se osmjelila zazelenjeti sred stjenja i snijega. Premda se smatram čvrstim, tek to imam. Tok moje krvi, tok vode i protok, što rastvara me u tijek uspomena. I tok mišljenja, po kojem sam sada u svakoj slutnji što je svjetlost baca na svijet u liku puta. Tekućina i tijelo, od sna vječnog nosim ime.